Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Uljepšajte svoj svijet, posjetite www.svijet-ljepote.hr. Na početku smo drugog dijela Celebrity Makeovera. Jelena, doveo sam te u Mexico Sun koji je novo uređeni, koji je predivan i koji ponovo ima i kozmetički dio. Što ćemo raditi i čime ćemo iznenaditi našu Jelenu? Danas smo pripremili tretman na bazi esencijalnih ulja, zove se Absolute Treatment od francuske kuće Academie i za Jelenu smo pripremili hidrataciju na bazi čistog esencijalnog ulja i shaker maske od jasmina i ruže. Sandra, za sve nas koji se volimo sunčati, Mexico Sun je i u ovom mjesecu mislio na nas, jel tako? Tako je. Ako se volite sunčati, ako imate postojeću karticu ili želite novu karticu i nadopunite ju sa 100 kuna, Mexico Sun će vam darivati još 50 kuna. Ako nadopunite karticu sa 200 kuna, Mexico Sun će vam darivati 100 kuna. Vrijedi doći, a prije nego što krenem, predlažem da probamo ove krasne kave. Odlično. Aha. Radi se o kavi koja je pomiješana sa sokom od naranđa, čokoladom i na vrhu je naravno šlag. Prije ili poslije sunčanja ili kozmetičkog dijela možete se osvježiti ovako krasnom kavom. Kako ti se sviđa? Meni se jako sviđa, doći ću.